Sve oči uprte su u Ukrajinu, zbog čega su pregovori oko izmjena izbornog zakona u drugom planu međunarodne zajednice. Pregovori bi se trebali nastaviti s međunarodnim posrednicima, ali još uvijek nije poznat datum. Mi ne smijemo dopustiti da Bosna i Hercegovina sa pozicije hrvatskog naroda bude jedno područje gdje je moguće da eskalira takva situacija kao što se događa i u Ukrajini. Vidimo da je napetost ogromna. Zbog toga moramo inzistirati na dogovoru, na razgovoru. Ja vjerujem da će u narednih 7 dana doći do razgovora u bilo kojem formatu, hoće li to biti sa domaći predstavnici ili će to biti sa predstavnicima međunarodne zajednice, ali definitivno mi taj proces moramo otvoriti da bismo bar donekle stabilizirali bar dio Bosne i Hercegovine i imali odgovor na sve izazove koji se mogu dogoditi u Bosni i Hercegovini. Vrlo teško je govoriti o pregovorima kada bošnjačka strana jednostavno opstruira te pregovore. Pitanje je šta se iza toga krije, koja je pozadina, zbog čega ne želi izmjene izbornog zakona, odnosno želi ostaviti izborni zakon koji je stari i izborno povjerenstvo koje nije zakonito izabrano kad je u pitanju taj dio. Hrvati ne mogu ni jedan korak nazad u svojim zahtjevima, jer je doslovno minimum ono što traže, istaknuo je Cvitanović. Jednostavno ne možemo dopustiti da hrvatski narod bude obrisan iz Ustava, ne možemo dopustiti da na ovaj način se razgovara oko nadležnosti Doma naroda. Ponavljam, po 100. put spremni smo učiniti sve da se onemogući blokiranje procesa u federaciji bilo kome uvođenjem izvanrednih izbora, razgovorom oko drugačijeg donošenja odluka u Domu naroda, ali koje neće ići u pravcu smanjivanja nadležnosti i onemogućavanja Hrvata da imaju svoje predstavnike i da mogu svoju političku volju u potpunosti predstavljati kroz Dom naroda. Izmjene izbornog zakona su ključne za opstojnost BiH, za sprječavanje eskalacije sukoba u državi i za euroatlantski put. Složni su sugovornici. Mi smo sigurno u interesnoj sferi Putina, a iako mi pripadamo Europi. Zasigurno, to bi nam tražilo zasigurno puno više vremena da se razjasni sa vojnog stajališta što to znači. Ja smatram da bošnjačka politika, da ako želi sačuvati Bosnu i Hercegovinu, mora pod hitno ući u pregovore i pokušati riješiti izborni zakon i stabilizirati hrvatsku poziciju unutar Bosne i Hercegovine. U protivnom smatram da će upasti u puno veću krizu i puno veći problem unutar Bosne i Hercegovine, što može dovesti do raspada Bosne i Hercegovine. Na tom tragu, a obzirom i na krizu koja se događa i obzirom na izazove koji su produkt ove krize u Ukrajini, kako se mogu reflektirati na Bosnu i Hercegovinu, vjerujem da će i predstavnici bošnjačkih političkih stranaka shvatiti da je za Bosnu i Hercegovinu nužno i ključno stabilizacija odnosa u federaciji, a nema te stabilizacije bez promjene izbornog zakona. Hrvatski političari nadaju se kako će što prije sjesti za pregovarački stol sa svim ključnim akterima i razgovarati o izmjenama izbornog zakona, kako ne bi došlo do još većih kriza, a vremena je sve manje.